koji će biti uz javnu turističku infrastrukturu, a i u privatnu turističku infrastrukturu, omogućiti daljnji razvoj Hrvatske kao cjelogodišnje turističke destinacije. Rekli ste kako je sigurnost zapravo jedna od važnih stavki nove nacionalne strategije u životu. Tako je, dakle kad pogledamo samo sigurnost, važan je aspekt i turisti kad gledaju gdje će izabrati koju destinaciju, svako mi je to važan aspekt i upravo zato nam je čas da smo imamo sudjelice ovog projekta, da se taj broj policajaca povećava, svakako svaki izbor, svake destinacije je važan, prvi element također, osim samih projekata, što turističke ponude ima, je i sigurnost.